Otkako je prošle jeseni došla na čelo baleta riječkog HNK, koreografkinja Maša Kolar publiku želi što više približiti toj vrsti umjetnosti. Tako svaku premijeru predstavi tjedan dana uoči izvođenja na matineji na kojoj gledatelji mogu zaviriti na probe baletnog ansambla i vidjeti kratke dijelove iz nove predstave. A najnovija je posvećena malo mlađoj publici. Veseli Božić nestašne dječice plesnim jezikom otvara aktualna pitanja u vrijeme adventa. Je li se Božić sveo na konzumerizam i kič, neumjerenost, bezglavu jurnjavu i otuđenost? Koreografkinja Maša Kolar za ovu je predstavu okupila mlađe članove baletnog ansambla riječkog HNK. Ovdje sam od rujna i radim s Mašom, upoznajem Hrvatsku i Rijeku. To je novo iskustvo jer zajedno s ovim ansamblom postižemo fantastične, ali i drugačije rezultate. Zajec Dance Lab je jedna forma koju sam preuzela od kolegice Jelene Kovačić, ravnateljice Hrvatske drame ovdje u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca, i to je zapravo jedna forma koja nam daje slobodu za eksperiment. Plesači su uz kontrast spektakularnih plesnih brojeva i u skladu s blagdanskim kičem prikazali na što se tradicionalni obiteljski blagdan sveo danas. Pa mislim da taj dobri duh Božića donosi neku nadu i vjeru u nešto magično i čarobno. Meni je stvarno užitak to plesati i malo ući u neku tu bajku, neku pozitivnu bajku, tako da veseli me jako. Uglavnom, božićni duh se vraća i djeca otuđenosti ponovno postaju nestašna djeca.